Veliki četvrtak je dan kada se spominjemo Isusa u društvu s apostolima na posljednjoj večeri. Na Isusovoj posljednjoj večeri dogodilo se puno toga. To je ustanovljenje svete mise, Euharistije, najveće svetinje kršćana. Sva nam evanđelja govore o tome. Međutim, sveti Ivan donosi opis pranja nogu. Isus je svojim učenicima oprao noge. Za sve je to bio svojevrsni šok. Isus je učitelj, on je njihov autoritet, gospodin u punom smislu riječi. A ipak se saginje pred svakim učenikom i čini ono što se smatralo činom sluge ili roba. Sveti Petar je to čak izričito odbijao. Isus je morao ustrajati da Petar popusti i dopusti mu oprati noge. Inzistirao je kao da se radi o nečem neizrecivo vrijednom. Isus će to i naglasiti. Tumači Petru da neće imati s njime dijela ako ne dopusti oprati mu noge. To znači da Petar neće ništa shvatiti od onoga što je Isusu životno važno. Isus želi svojima iskazati vrhunsku ljubav, saginje se pred svakim učenikom. Poručuje mu tom gestom da smije s njime računati, da mu se stavlja na raspolaganje. Isus želi svakome reći da ga toliko ljubi, da će biti sretan ako mu dopusti učiniti svaku, pa i najmanju, najponizniju uslugu. Kao da i nama želi poručiti, smiješ računati sa mnom. Ništa mi nije teško kada je u pitanju ljubav. Želim ti iskazati svu ljubav, svu nježnost. Kao što majci nije teško njegovati bolesno dijete i učiniti sve što je potrebno da mu bude lakše jer ga majčinski ljubi, tako i ja želim obasuti tebe svojom ljubavlju. Ova će gesta ostati uvijek provokativna. U vremenima kada svatko od nas želi nešto vrijediti, kada bismo htjeli da nas drugi poštuju i cijene, dok očekujemo priznanja i s time povezane prikladne usluge, Isus zove na poniznost. Poziva na služenje. Uvijek ista evanđelska logika. Tko želi biti prvi, tko želi nešto vrijediti, tko želi ostvariti svoj život, neka se odreče toga i neka čini sve da to omogući drugima pokraj sebe. Neka se stavi u službu drugima i to u službu poniznog služenja, pranja nogu. U obredima Velikog četvrtka preporuča se da u misi Gospodnje večere svećenik stanovitom broju muškaraca na sliku apostola opere noge. Čini to nakon pročitanog i protumačenog evanđelja koje o tome govori. Vjerujem da će tako biti u mnogim crkvama. Htio bih da ta gesta i danas progovori onom Isusovom čistoćom i jasnoćom. Ta gesta postaje znakom crkve koja želi služiti. To je svećenikova služba koji, nalik Isusu, svojima nudi ponizno služenje do granica ljudskih mogućnosti. Međutim, ta gesta ostaje znakom svim članovima crkve, svim učenicima Isusovim. Smijemo se pretjecati samo u poniznom služenju. Svako isticanje zasluga i ljubavi gdje ne bi bilo spremnosti na ponizno služenje, bio bi mjed što zveči ili cimbal što ječi, ali ne bi bilo ovo što nam Isus poručuje. To je svojevrsna Isusova oporuka. Ako ga u ovome shvatimo, sve smo shvatili. Veliki četvrtak nas poziva da se pričestimo od tajne Isusove posljednje večere. Neka taj Isusov mentalitet koji učenicima pere noge postane i našim unutarnjim stavom i uvjerenjem.